Dobro večer, poštovani gledatelji i gledateljice online TV Kroacije na Facebooku stranice online TV Kroacija. Moje ime je Bruno Petrušić i vi se nalazite i pratite emisiju Metafizika, što je nova emisija na televiziji, konceptualno drugačija i različita od svega što postoji u našem medijskom okruženju. Emisija Metafizika je koncipirana tako da se srijedom odvija na Facebook stranici Online TV Kroacija uživo svake srijede, s time da su prve tri srijede u mjesecu predviđene za monologe kolega Dražena Radmana, Luke Baričića i mene, te zadnja srijeda u mjesecu je predviđena za naše sučeljavanje, diskusiju i više razgovor o temi toga mjeseca u Cafe Bar Marulus u Splitu. Bude uživo isto tako na Facebook stranici Online TV Kroacija, a to sve vodi i moderira naš dragi prijatelj Pero Ugarković. Pa evo, za oni koji prvi put ste naletjeli na našu emisiju, ona je tako koncipirana. Tema mjeseca studenog je istina. Tema za prošli mjesec je bila vjera. Vjera i istina su nerazdvojivo povezane, jer s jedne strane možemo reći da vjerujemo u nešto ili nekome zato što je istinito, a s druge strane možemo reći da držimo da je nešto istinito ili da je netko istinit zato što mu vjerujemo ili zato što vjerujemo da to jest tako. No ja neću toliko o odnosu ovoga dvoga, vjerojatno ćemo o tome raspravljati kad budemo sva četiri posljednju srijedu u mjesecu. Danas, večeras ću se, evo, ispred vas i sa vama skupa, vjerujem, razmišljati i govoriti o istini, što je to istina, kako možemo razumjeti istinu, zašto uopće moramo razumjeti ili prihvatiti istinu i slične stvari. Prva stvar koju bih rekao da ovo ide uživo, znači emisija Metafizika ide uživo. A vi možete u svojim komentarima ili nama pojedinačno, dok imamo ovakve monologe, postavljati pitanja, a svakako to napravite kad vidite ili imate neko pitanje. Onda će sva ta pitanja Pero Ugarković naš pokupiti tijekom mjeseca, tijekom tri srijede, i onda će ona koja budu kvalitetna, koja budu konstruktivna i zanimljiva, postavit će nama u zadnju srijedu kad budemo svi skupa i zajedno raspravljali. Eto, toliko neki uvod o tome što jest emisija Metafizika. Sad bi krenuo u, evo, naše zajedničko istraživanje teme istine. Kao prvo, vjerujem da nisam neki iznadprosječni čovjek, jer zato prosječni ljudi jako malo vremena posvećuju da razmišljaju o nekim stvarima, pa tako i osobno isto. Tako i vjerojatno nismo često razmišljali o tome što je istina, koji su kriterije istinitosti, kako i zašto prihvatiti istinu. No, pripremajući se malo, evo, i za ovaj monolog, za ovu emisiju i kasnije sudjelovanje u raspravi, ja sam se skicirao neki hodogram i tijek misli i onoga što želim reći, tako da nadam se da neću previše gubiti se u digresijama i slično. Zbog toga što jako malo vremena provodimo razmišljajući o ovakvim temama, koje možemo jednostavno i nazvati metafizičkima, dogodi nam se to da kad nas neko pita što je istina, jako teško možemo dati neki adekvatan odgovor nakon na prvu. No, nije to samo zbog toga što mi ne razmišljamo o tome. Ljudi kojima je posao da razmišljaju, filozofi i razni pisci, ne moraju biti nužno filozofi, njima isto problem definirati istinu. Zašto se istina tako teško definira? Pa zato što ona radije predstavlja određenu instancu koja procjenjuje sve druge definicije. Odnosno, ona predstavlja određeni kriterij da li su ostale definicije sukladne, odnosno da li imaju smisla, da li su istinite.
i onda određene definicije koje ne odgovaraju stvarnosti proglasit ćemo jednostavno neistinitima ili nerelevantnima. Tako da problem sa definiranjem istine ili istinitosti jest taj što ona više nam služi kao kriterij za određivanje drugih definicija. Stoga, kažem, o istini uglavnom razmišljamo u ovim kategorijama kriterija prije nego idemo definirati. Razlog ovome s jedne strane je i to što istinu možemo razumjeti na različite načine. Možemo je razumjeti kao istinitost ili neistinitost određenih iskaza ili rečenica. Možemo kao istinitost određenih stanja u realnom svijetu koji nas okružuje, ali i kao određeni sadržaj kojega držimo istinitim, ne znam, ideje, koncepti i sl. Danas se nalazimo u jednom tako zanimljivom trenutku i kulturnom i društvenom i medijskom, gdje svi više manje govore o istini, o istinitosti vijesti, o istinitosti događaja, a jako malo posvećujemo vremena uopće promišljanju što to istina jest ili zašto bi trebali prihvaćati određene istine. U demokratskom pluralnom društvu istina jest jednostavno jedna valuta koja nam daje na autentičnosti, na relevantnosti i na vidljivosti i u medijima i u javnosti i ne znam, u politici ako hoćete. I dogodi se to da često s jedne strane, koliko god istina bila jako važna i zanimljiva, ona bude maknuta u stranu zbog razno raznih razloga, je li zbog određenih interesa, je li zbog nesnalaženja sa istinom, je li zbog volje da se prikaže stanje drugačije nego što jest. Znači, postoje razne manipulacije istine, ne znam, postoje dijelovi istina koji u jednom kontekstu bacaju drugačije svjetlo na određene teme, probleme i pitanja. Ne znam, uzmimo primjer ovu pandemiju koronavirusa. Mnoge teorije zavjere koje postoje ili razni neki narativi koji na alternativan način opisuju trenutnu situaciju koja zadesila čitav svijet i zbog čega je svijet praktički stao i otežano se kreće naprijed, možemo upravo promatrati preko pitanja istine i istinitosti onoga što slušamo na našim pametnim telefonima, na ekranima televizora, što čujemo na radiju, čitamo na portalima i koja je kvaka s tim teorijama zavjere i alternativnim pogledima na stvarnost, ne sad samo ove pandemije, nego bilo čega, je ta što oni uzimaju dio istine ili prikazuju istinu iz jednoga kuta koji je malo drugačiji. I to je s jedne strane u redu. Mi i onako nemamo, ajmo tako reći, izravan i objektivan pristup prema istinitosti određenih stvari, ideja, situacija, nego uvijek svijetu, pa tako i pitanju istine koju možemo pronaći ili ne pronaći u tom svijetu, pristupamo iz svog nekog ćoška, iz kuta gledanja. Bilo da je taj kut gledanja uvjetovan našom ideologijom političkom, ekonomskom, svjetonazorom, vjerovanjem ili nevjerovanjem. I onda se događa da se istina bude razmrvljena i onda odustajemo od istine ili je smatramo jednostavno da ne možemo doseći neku cjelovitu istinu o bilo konkretnom nekom pitanju ili od svijetu u cjelini. I onda pristajemo na tu fragmentiranost istine, što se definira na kraju kao relativiziranjem, odnosno da nijedna istina nije potpuno apsolutna, objektivna i neovisna. I to je s jedne strane točno, ali s druge strane, istina u svojoj naravi i u smislu, ona na kraju mora biti, jest jedna, jest cjelovita, jest pristupačna i jest znači potpuna. Jest jedna. Samo kratki pogled na možda sam pojam ili riječ istina. U hrvatskom jeziku korijen te riječi jest isto, odnosno ono što je isto. I uglavnom se tu sad misli na to ono što je isto u stvarnosti, da je isto u nekako u mome umu
kako ja percipiram tu stvarnost. Tako da tu i jest jedna moguća definicija koju su već davno filozofi ponudili, a to je da se podudara, znači istina je ono što se podudara, moje mišljenje ili moje ideje o stvarnosti sa realnom stvarnošću koja me okružuje. E sad, imamo određene druge definicije istine, ali bi o tome malo kasnije. Prvo i bi ti htio naglasiti da znači istina se može promatrati pod vidom sadržaja onoga što jest istinito ili što nije istinito. I drugo, da se može promatrati kao određen proces donošenja istinitosnih sudova, odnosno proces dolaženja do istine, bilo o realnim predmetima u svijetu koji nas okružuje, bilo o nekim našim idejama i konceptima. Sad, meni je jako zanimljivo iz moje katoličke i teološke perspektive pratiti možda na paralelno i strukturno odnos istine, znanja i vjerovanja, ili činjenica, znanja i vrijednosti, pa bi o tome bi malo kasnije. No ono što je važno još možda naglasiti, da čovjek kao biće, kao čak i mi kao ljudska vrsta, po svojoj naravi, odnosno po svojoj biti, težimo prema istini, težimo spoznati istinu. Znači, u našu narav uključujemo također i razum, i upravo razumom dolazimo do istine, razmišljanjem, analiziranjem, promatranjem. Znači, dobivamo određene inpute iz svijeta i iz samih sebe posredstvom naših osjetila, što onda u razumu, odnosno u umu, procesuiramo, analiziramo u skladu sa logičkim pravilima razmišljanja i onda donosimo određene sudove koji mogu biti istiniti ili biti neistiniti. I jako je zanimljivo, na primjer, uz ovaj odnos istine, znanja i vjerovanja, odnosno činjenice, znanja i vrijednosti, promatrati to možda kroz dva modela, kroz model znanosti i kroz ne model vjere u smislu religiozne vjere, nego više egzistencijalne, odnosno kako ja kao čovjek promatram svijet i što vidim u njemu. Tako da, na primjer, znanost se bavi činjenicama koje su objektivne i neovisne o nama, a te činjenice su u svijetu i njih istraživa. Od toga onda apstrahira određene modele, primjerice model atoma ili slično. I onda od više modela, kad uključi razum i neku analizu pristiglih podataka i rezultata znanstvenog istraživanja, znanost stvara jednu teoriju koja onda korespondira, odnosno objašnjava ono što se događa u svijetu. Na ovom antropološkom, odnosno egzistencijalnom području povjerenja vjere da postoji svijet izvan mene i onoga načina kako se ja nosim sam sa samim sobom, kažem, to ne mora nužno uključivati vjeru u religioznom smislu, u smislu religija, mi isto tako vidimo činjenice u svijetu koje nas okružuju posredstvom naših osjetila i posredstvom razuma, ali mi astrahiramo iz tih činjenica određene vrijednosti. I te vrijednosti nas onda moralno obvezuju u našem ponašanju i odnošenju prema svijetu, prema drugima, prema samima sebi. I kad mi to stavimo u jedan sustav, te naše moralne obveze koje iz tih vrijednosti, koje proizlaze iz činjenica, dobijemo svjetonazor, u malo užem smislu to može biti određena ideologija, politička, ekonomska, ovisi o tome što je cilj, odnosno što promatramo u svijetu, temeljem čega onda dobivamo određene vrijednosti. I važno je naglasiti da oba dva ova procesa, koji počinju od činjenica, koji počinju od istine i koji počinju od, znači, rekao sam, činjenica, u sredini imaju znanje, znanje koje generira određeno vjerovanje ili vrijednost. I oba procesa žele spoznati istinu. Zašto želimo spoznati istinu? Zato što život sa istinom ili sa istinitim držanjem istinitih ideja, misli i slično,
nije isti kao da su naše ideje, stavovi, mišljenja neistiniti. I zato je istina jako važna, kako u našem osobnom životu, nas kao pojedinaca, kao osoba, tako i kulturološki, odnosno društveno i znanstveno. Ona je cilj kojemu idemo. E sad, postoji različiti pristupi istini i tome cilju koji ona jest. Ovdje bi se samo kratko vratio, zato što ti različiti pristupi, neko bi rekao da nužno impliciraju relativizam. Znači, ako imamo različite pristupe, ne znam, znanstvene, sociološke, religiozne, antropološke, osobne, zajedničarske pristupe istini, onda da bi istina bila relativna, odnosno nije cjelovita, nego je fragmentirana, i da bi onda kao takva istina bila pretpostavka naše demokracije, odnosno društvenog uređenja, gdje moramo onda držati do istina, ja do tuđih i drugi ljudi do mojih istina. No, ukoliko ovaj činjenični, ja vam tako reći, relativizam koji proističe iz toga što imamo različite perspektive i pristupe svijetu, ukoliko on za sebe, taj relativizam, ustvrdi da je on apsolutan i da je to krajnja istina, znači da su sve istine relativne, onda on ne može biti pretpostavka demokracije, zato što je to totalitarna ideja, totalitarni koncept, ako su sve istine relativne. Nego unutar demokracije i pluralnog društva prihvaćamo relativizam i perspektivizam zbog toga kao metodološki ili formalni preduvjet demokracije. I cilj demokracije i našeg pluralnog društva i razgovora ljudi koji različito i razmišljaju treba biti pronalazak istine koja ujedinjuje i objedinjuje naše različite perspektive, različita mišljenja, različite svjetonazore. Svaku istinu je moguće relativizirati, toga smo danas prilično svjesni, i religijske, znanstvene, umjetničke, društvene, političke. No, to ne znači da svaka istina podjednako ne vrijedi, odnosno da nije podjednako utemeljena i opravdana. Potrebno je izgraditi prvo osobnu, a onda i društvenu, odnosno zajedničku hijerarhiju istina. I to ozbiljne demokracije, ozbiljna društva rade. Uglavnom se na tom nekom društvenom političkom planu ta zajednička hijerarhija istina pronalazi u ustavima država, što su neki temelj iz čega onda sve proizlazi. A mene kao osobu, meni je važno da imam isto tako hijerarhiju istina, gdje su određene istine važnije i vrijednije od nekih drugih koje su manje važnije i vrijednije. I to je jako važno, i evo potičem vas sve koji ovo gledate uživo i koji ćete gledati naknadno, da poradite na tome, jer onda ćete znat kakva ste osoba, što držite vrijednim i važnim, i moćete komunicirati sa drugima koji imaju možda malo drugačije hijerarhije istina. Još jedna stvar kao uvodna, kad je u pitanju i ova hijerarhija istina i naše pluralno demokratsko društvo, važno je staviti u kontekst odnos ideologije ili svjetonazora i istine. Svaka ideologija zarobljuje istinu u vlastite granice i okvira svojega mišljenja. Znači, ideologija je jednostavno jedan okvir koji može biti nam nametnut ili smo ga sami nametnuli, odnosno prihvatili, koji onda definira područje istinitosti. Postaje neistinito, time i nevrijedno, bezvrijedno, a ono unutar šta je, onda je to jako važno i vrijedno. I ja sam poprilično siguran da ne postoji čovjek koji je imun na ideologije. Mi živimo u današnjem društvu gdje je trend reći da nemaš određenu ideologiju, kažem, bilo političku, bilo religioznu, bilo ekonomsku ili slično. No, upravo kao što i s relativizmom može biti problem kad zamijenimo taj metodološki relativizam sa apsolutističkim relativizmom, tako i ovdje naše inzistiranje na tome da nemamo vlastitu ideologiju, u stvari s jedne strane postaje ideologija. Najbolji
Možda primjer toga jest sinkretizam, kada smo došli do toga da smo shvatili da su sve religije podjednako vrijedne ili jednako nevrijedne i onda možemo izabirati što želimo iz koje religije i napraviti jednostavno onako kako nama odgovara. S druge strane, autentična istina, odnosno ona koja je objektivna i neovisna, bilo o našem ideologiji i svjetonazoru, ona utemeljuje egzistenciju svakog čovjeka i pruža temelj za zajedničko neko društvo, temelj na kojemu možemo izgraditi zajedničko društvo. Sad bih rekao samo kratko o tome da kako možemo pristupati možda više iz filozofskog kuta pitanju istine, odnosno postojanju različitih teorija istine. Postoje one istine koje su, postoje one teorije o istini ili o istinitosti koje su utemeljene na ontologiji. Ontologija je jednostavno filozofska disciplina koja proučava ono sve što postoji, na koji način postoji, kako možemo mi spoznati ono što postoji, što je postojeće, što je realno. I ove teorije o istinitosti iz konteksta ovih ontologijskih pristupa, one jednostavno govore da istinita jest rezultat našega suočavanja sa svijetom koji je oko nas i koji realno postoji. Što to znači? To znači da je znači, rezultat procesa spoznavanja i da s jedne strane postoji, da je istinito sve ono što postoji, a neistinito sve ono što mi tvrdimo da postoji, a ne postoji. I ovdje se uglavnom u tom smislu onda govori o objektivnoj istini. Istina je kategorija kojom izričemo ono što već postoji, što je neovisno o nama, dok mi gledamo to prije nas, poslije nas i slično. I to je s jedne strane može se protumačiti kao teorija adekvacije, odnosno teorija podudaranja naših ideja i misli o stvarnosti i same stvarnosti. I u onom trenutku kada se moja misao da ovo jest kašika podudari, odnosno da podudari sa činjenicom da to stvarno jest tako u realnom svijetu, onda je taj onda sam donio istiniti sud, odnosno jest istinito to što govorim. Teorija ova podudaranja misli i stvari, odnosno ideja i realne stvarnosti koja postoji, odnosi se na sadržaj istine, ispravnost mišljenja i zaključivanja i koristi se logika. S jedne strane korespondencija, odnosno stvarno da se ono što govorim odnosi na realan svijet koji postoji. I s druge strane koherencija, što znači da moje misli o svijetu koji postoje su u skladu jedna s drugom, kao što je i sam svijet koji postoji vani jest u skladu jedan s drugim, odnosno stvari unutar svijeta. Teorija evidencije primjerice kaže da je istinito ili da je istina ono što je evidentno, kako bi rekao bivši vatreni Goran Vlaović, evidentno da je bio prekršaj. Znači očigledno je svima i jednostavno tu nije potrebno previše razmišljati. Jednostavno pred očima ti se odvija određeni scenarij i ti svjedočiš iz prve ruke. Zdravorazumski si svjestan da to jest tako kako i izgleda i kako jest. Teorija koherencije kaže da su istiniti oni iskazi, odnosno da je istina ono što je u skladu, što je sukladno jedno s drugim. Moje ideje ili koncepti ukoliko su sukladni jedni s drugim, odnosno ukoliko nema proturječja između njih. Moja misao da je sada vani dan i da sada vani sija sunce su koherentne, odnosno u skladu jedne s drugom, jer kad je dan, onda sija sunce. To što je sad vani noć, nema veze toliko bitne, nego jednostavno želimo reći da ukoliko nema proturječja između različitih ideja i misli, onda su te unutar jednog sustava mišljenja, onda su te ideje misli, odnosno sustav cjelokupan jest istinit.
Teorija pragmatizma, s druge strane, kaže da je istinito ono što je korisno, odnosno da je istinito ono što mogu iskoristiti, odnosno što mi koristi, bilo meni kao pojedincu, bilo društvu u cjelini ili nekim interesnim sferama. I čini mi se da upravo u današnjem vremenu istine, istinitosti je najprisutnija. Možda je najinklantantniji primjer politika, gdje nije bitno ono kako jest ili kako ja razmišljam, nego je bitno da to meni koristi. Pa se onda donose ili određeni zaključci, sudovi, razgovara se, a samo iz pozicije koristi za mene, za moju partiju ili slično. Znanstvena istina, odnosno znanstvena neka teorija istine, ona istinu promatra kao rezultat znanstvenog istraživanja i interpretacije tog rezultata određenog konceptualnog okvira, gdje se hoće reći da je, znači, jednostavno ako želimo dobiti realan istinit uvid u stvarnost koja nas okružuje, pa i unutar samih sebe, moramo se držati principa znanstvenog istraživanja. Vidimo da se nešto događa u svijetu, postuliramo određenu hipotezu, hipotezu provjerimo u eksperimentu i rezultat će reći je li ta hipoteza u skladu sa stvarnosti ili nije, odnosno je li se dokazala istinitom ili nije. Istina je, znači, uvijek između onoga što ja mislim, a mislim zahvaljujući različitim mehanizmima i alatima, bilo da je to znanost, bilo to da je logika, bilo to da je jednostavno heuristika, odnosno zaključivanje na temelju određenog ili nadahnuća ili ono aha efekta u nekom momentu, jednostavno mi bude sve jasno, očigledno i evidentno. Znači, posljedica od svih ovih teorija o istini je taj relativizam, odnosno pluralizam istina. I nema nikakvog problema sa relativizmom i pluralizmom istine do onog trenutka kad to postane apsolutna istina, znači da je svaka istina relativna. To je na kraju izjava koja pobija samu sebe, jer ako su sve istine relativne, onda je i ta istina da su sve istine relativne. Nasuprot ovome, ovakvom pristupu koji uzima u obzir i pluralizam s jedne strane istine i objektivizam, postoji, znači, ova pitanja ovog praktičnog djelovanja. Ono nužno ne mora biti samo usmjereno na pitanje koristi, može biti i na druge. No, objektivnost istine ne znači potpuno poklapanje mišljenja i svijeta koji je izvan mojega mišljenja, niti postojanje istine. S jedne strane, istina kao činjenica da postoji nešto izvan mene jest objektivna i neovisna o meni. Znači, svijet nije nastao u trenutku kad sam ja otvorio oči i počeo razmišljati i uviđati da postoje određeni predmeti oko mene. Znači, to je taj objektivistički vid i neovisne istine, ali istina u ovom drugom smislu kao neki ispravan ili točan zaključak ili mišljenje koje se onda mora poklapati ili ne poklapati sa svijetom koji je oko mene, ona jest ovisna o čovjeku, o subjektu, jer je ona spoznana kategorija. E sad, tko ili što je izvor istine? Znači, samog ovoga što sam malo prije rekao, proizlazi da je s jedne strane izvor istine svijet koji postoji okolo mene i koji je neovisan o meni, koji je objektivan. I s druge strane, izvor istine jesam ja kao misleća životinja, kao onaj ko sa razumom analizira i promatra ono što posredstvom osjetila dobijam kao input iz svijeta. Postoje li još drugi neki izvori? Postoje istinitosti, odnosno istine. S jedne strane, to mogu biti drugi ljudi koji su isto, znači, zato što sam ja čovjek i oni su, i drugi je čovjek,
imamo istu ljudsku narav koja uključuje i razum i zato možemo uzeti drugoga kao istine. Tu je onda također i znanost. Znanost nam daje istiniti opis svijeta u kojem živimo, ali također to može biti religija na dva načina. Jedan način je da postoje određene tradicije, predaje ljudske, koje onda postaju izvor istine o svijetu koji nas okružuje, ili na drugi način da su određene istine objavljene. Tako imamo tu, kad je u pitanju religioznost, imamo religioznost od ozdol, gdje mi ljudi, znači, idemo tumačiti svijet oko nas i stvaramo određene sustave, tradicije, koje onda sa vremenom postaju izvor istinitosti i istine u svijetu. A s druge strane ima ta religioznost od ozgor, gdje, iako mi i dalje tražimo i objašnjavamo svijet u kojem živimo, događa se to da božanstvo, uglavnom preko nekog posrednika, proroka ili objavljuje ljudima, odnosno toj tradiciji, određene stvari, istine, ideje, koncepte, misli do kojih čovjek možda ne bi sam mogao doći. Znači, istina s jedne strane izvire iz svijeta i iz ispravnog mišljenja, što uključuje logičko zaključivanje, dokaze i eksperimente u znanosti, autentičnost u svakodnevnom životu, povjerenje, odnosno vjeru u religiji i povjerenje u međuljudskim odnosima. Kad je u pitanju, na primjer, kršćanstvo, katoličke provinijencije, onda crkva katolička drži da je, znači, izvor sve istine koja postoji jest Bog, i to pod dva vida. Prvi vid je zato što je on stvoritelj i kao takav on je odgovoran za svijet koji postoji objektivno i neovisno o meni. I on je tu stavivši svijet u postojanje, Bog je jednostavno onom idejom da sve što postoji jest istinito, a Bog je stvoritelj toga što postoji, on je autor istine koja postoji u realnom, objektivnom svijetu izvan mene. S druge strane, Bog je također izvor kroz Sveto pismo, odnosno Bibliju, odnosno objavu i predaju. Zato što je kroz taj neki, o tome ću malo poslije, čudesni zahvat i samo objavu, Bog jednostavno doveo ljudski rod, odnosno posredstvom mi držimo jednoga naroda, izabranog naroda, do određenih istina koje, sukladno našim naravnim sposobnostima i razumskim sposobnostima, nikad ne rečimo. E sad, zašto govoriti istinu i kako govoriti istinu? S jedne strane, istina obvezuje zato što moramo razumjeti svijet koji nas okružuje, sami sebe i druge ljude. Zatim, istina obvezuje zato što ona oslobađa, zato što ona upravlja moralno djelovanje čovjekovo, i zato što ona treba biti u temelju prava kojim uređujemo društvenu zajednicu i naše odnose. Zašto govoriti istinu i kako govoriti istinu? Primjerice, Sveti Toma Akvinski na jednom mjestu govori da ljudi ne bi mogli zajedno živjeti kad ne bi imali međusobnog povjerenja. O tome smo pričali u prošloj epizodi Metafizike. Nastavlja Sveti Toma, kaže da to jest govorili istinu jedni drugima. Jer stvarno jest, i kad razmišljaš, nemoguće da zajedno živimo na istome području, a da nemamo povjerenja u jedni u druge, i onda iz toga povjerenja možemo jedni drugima govoriti istinu. Priopćavanje istine pak nije bezuvjetno i apsolutno. Ne znam, najjednostavniji primjer je kad me žena pita stoji li mi ova haljina dobra, a ta haljina se meni ne sviđa i nije u skladu s nekim modnim trendovima trenutnim, onda ću ja reći da joj pristaje, da joj je dobra, izgleda i da mi se sviđa.
To ne znači nužno da lažem, nego da jednostavno to priopćavanje istine nije bezuvjetno i nije apsolutno iz nekog obzira i odnosa prema supruzi. Ja ću prijeći preko svojega modnog ukusa i reći da joj je haljina dobro stoji. Zašto tražiti istinu? Jedna židovska mističarka Simone Weil je u bespućima Drugog svjetskog rata baš radikalno zahtijevala ništa manje ni više nego istinu. I tražila je istinu i kroz znanost, i kroz filozofiju, i kroz humanizam, i kroz umjetnost, i kroz na kraju i religiju. I ona u jednom trenutku kaže da kad je pronašla istinu, simbolički to priča tako kao da je prešla istini sa leđa, i kad je se istina okrenula, da je prepoznala Krista. U kršćanstvu mi kažemo da Isus Krist jest put, istina i život. I u tom objavljenom momentu stoji kršćanstvo na istinu. I upravo jer je kršćanstvo inzistiralo na istini, samo je kršćanstvo praktički postalo koljevkom prirodne znanosti kakvu danas poznajemo. I zato u kršćanstvu, barem ove katoličke provenijencije, znanstvena istina ne može protusloviti vjerničkoj, odnosno objavljenoj istini. Kršćanstvo je religija istine, religija koju istina zanima. I davno su već o tome pisali mnogi, možda ste i to čuli, da je se Bog na neki način objavio u dvije knjige. Prva je knjiga prirode, samim time što je Bog stvorio prirodu, on je stavio istinu u prirodu, istinu koju možemo otkriti putem znanosti. A druga knjiga objave jest Biblija, odnosno Sveto pismo, i na fundamentalnoj razini jedna između druge. Sad vjerujem da će se neki od vas usprotiviti tome i da se neće složiti, te da vjerojatno i sigurno Luka će navesti mnoge, mnoge dijelove Biblije koji nisu u skladu sa nekom znanstvenom slikom svijeta. No, ja mislim da su to samo površni konflikti, odnosno neusklađenosti, i da radujem se o tome razgovarati i raspravljati s Lukom u zadnju srijedu u studenome. Posljednjih 50 godina, znači zašto je kršćanstvo religija istine? Zato što ju zanima istina koju može pronaći i u prirodi i u vjerskom osjećaju. I onda po meni to kršćanstvo čini istinitom religijom. Ja sam siguran i uvjeren da postoje određene istine i istinite stvari, elementi, ideje u drugim religijama. No, nijedna druga religija, u mom mišljenju, nije istinita religija, nego je to kršćanstvo, i vjerujem da ćemo i o tome razgovarati zadnju srijedu u mjesecu. Zašto je kršćanstvo istinita religija? Zato što je s jedne strane snažno inzistirala na demitologizaciji svijeta i kulture u kojoj je nastalo. Tekst je Rimskog carstva, poveznica jaka sa židovstvom, društvo je bilo sinkretističko, miješali su se razni kultovi i razni obredi. I onda je kršćanstvo, inzistirajući na istinitosti, na istini, jednostavno kroz sljedeći period, nakon što je postalo pravno je priznata religija, dovelo do toga da demitologiziramo svijet i kulturu, da ukažemo na određene mehanizme koji postoje iz onoga što smo prije opisivali raznim mitovima i pričama. E sad, posljednjih 50 godina i u samom kršćanstvu, pogotovo i od znanosti i od strane znanstvenika, ali i od teologa, postoji zahtjev da se demitologizira samo kršćanstvo.
objavljene istine u Bibliji, crkvenom nauku, primjerice čuda, uskrsnuće, dogme razne crkvene nauke, primjerice o nerazriješivosti braka i slično. I onda mi sve te elemente nauka ili priča biblijskih o raznim čudima i ozdravljenjima trebamo sad sukladno trenutku u kojem jesmo znanstveno obrazložiti, racionalno opisati i objasniti. No tu bi istaknuo jedan odličan primjer kojeg je čini mi se u svome pravovjerju gdje je govorio o tome da svaki zahtjev ide mitologizacije i da svaki zdravi razum ima granice i da ta granica mora postojati, da ta granica predstavlja razgraničenje između zdravog razuma i katastrofe. Jer se on kaže, kad me gusar gura po gredi, točka težišta te grede je mjesto dokle moj zdravi razum ide. I onda mi zdravi razum kaže, ne idi korak preko, jer težište će prevaliti gredu i past ćeš u more. Kaže on, upravo u toj točci i na toj granici počinje zdravi razum gusara. Tako je ovdje kad je u pitanju demitologizacija kršćanstva, mora postojati granica, jer prelaskom te granice događa se katastrofa gdje se uništava i ruši ovo poimanje istine koja je objavljena, a do koje samostalno svojim razumom ne možemo doći. Kao neki zaključak, htio bih reći ovako, istina sama za sebe je sasvim beznačajna. I ona uvijek mora biti bitno povezana sa slobodom i djelatnom ljubavi. Tad ona obvezuje i ima moralne i pravne učinke. Stoga jedna teorija istine koja želi biti potpuna, mora u sebi uključivati i ontologiju, odnosno ono što postoji neovisno o promatraču, ono što jest i kao tako jest istinito, i teoriju, odnosno da se uistinu odnosi na stvari i realno postojeći svijet. Ova teorija jest jednostavno interpretacija toga svijeta, mišljenja o svijetu, ideje, koncepti, modeli. I oni se moraju preklapati, odnosno moraju objašnjavati svijet i opisivati. Dodatno, ta teorija, ako želi biti cjelovita, mora imati moralnu komponentu, odnosno vrijednost, kako bi imala utjecaja i učinka na ljudski život uopće. Primjerice, pitanje pobačaja jest i znanstveno, i vrijednosno, i svjetonazorsko, i etičko, i političko, ekonomsko pitanje. I vi morate imati sve ove elemente ako biste željeli razviti jedan svoj istinit stav prema tom pitanju. I ontologiju pitanja, što je ono što postoji, što je ono što se odstranjuje u slučaju pobačaja, i teoriju, odnosno interpretaciju, koja bi onda u sebi uključivala odnos prema tome što postoji, i moral, odnosno koji su utjecaji i učinci na ljudski život ako definiramo stvari u točno određenom vidu ili ključu. Toliko od mene. Istina, tema istine jest jako široka, nezahvalna, teška. Nadam se da je bilo, da je bar da vas je potaklo na razmišljanje. Svakako, ustrajte, probajte razmišljati o ovako teškim pitanjima, bit će vam lakše. Napravite svoju hijerarhiju istina, vidite što vam je bitno, što donosi vrijednost u vaš život i što ima izravnog učinka na kvalitetu vašeg života, a samim time će biti pozitivno djelovati i na kvalitetu društva u kojem se nalazimo. Za kraj samo ponavljanje Majka znanja, znači emisija je Metafizika. Sljedeću srijedu će prijatelj i kolega Dražen iznijeti svoje razmišljanje o
istini nakon srijedu nakon njega Luka i zadnja srijeda u mjesecu, rezervirajte si termin, napravite kokice. Ja mislim da će to biti jako zanimljiva, pa i žustrija rasprava nego što je bila ova o vjeri između nas trojice, ali Pero će to dobro ishendlati. Komentare, ako imate pitanja, možete svakako staviti ispod ovoga videa i kasnije, a i sada, također i kod Luke i kod Dražena, i stojite mi dobro, budite u istini i vjerujte istinu, i istina jest ono što vjerujete. Doviđenja.